kulturne, umjetničke, vjerske i duhovne, utječe na stabilnost i razvoj zajednice, na samopoštovanje, na poštovanje drugoga i na sveukupnu čovječnost. Jesu li danas hrvatski jezik, pismo, knjiga, kultura, umjetnost, baština i novi mediji u funkciji obrazovanja, pismenosti, dijaloga, etičnosti i odgovornosti? Ili su u svijetu banalizacije, estradizacije prepustili mjesto površnosti, lakoj zabavi, potrošačkom mentalitetu i financijskom mamonu? Kako danas 2020. godine lokalni zavičajni i nacionalni hrvatski identiteti mogu postati promotori mediteranske kulture, okusa prostora i mirisa mora, te kontinentalne ljepote i zova zemlje, njezine teologije, ekologije i antropologije? Kako suvremenu hrvatsku kulturu, književnost, umjetnost, znanost, duhovnost i zavičajnost usmjeriti na sveukupni razvoj zajednice i njezin spoj s različitošću svijeta, svjetova i kulture? Tko će vrijedne hrvatske umjetničke i kulturne proizvode i velikane hrvatske pismenosti, kulture i duhovnosti na jasan način predstaviti sebi i svijetu i ugraditi ih u hrvatsku suvremenost, posebice u odgojene i obrazovne sustave? Može li ljubav prema lijepom, dobrom i svetom u hrvatskoj kulturi, identitetu i mentalitetu postati kriterij ponašanja, temelj kreativnosti, rada i poštovanja zakona? Kako mentalitet vrijednog rada, učenja, znanja, obrazovanja i samopoštovanja suprotstaviti mentalitetu koruptivnosti, klijentelizma i kulturalne kolonizacije? Tko uopće smije dopustiti da vrijedni temelji hrvatskog identiteta i kreativnog mentaliteta propadaju u podrumima i postaju beznačajni, dok hrvatsko društvo suptilno zapljuskuju opasni valovi kulture šoka, mekog kulturnog totalitarizma i nesputanog globalizma? U temelju je riječ. Iz riječi nastaju jezik i pismo, iz jezika pjesma, iz pjesme život utemeljen u kulturi života, nasuprot kulturi smrti. Dobrodošli u Hrvatsku zapet, poštovane gledateljice i gledatelji HTV-a. O hrvatskom identitetu i njegovim temeljima je večeras riječ, a temu komentiraju ugledna imena hrvatske znanosti, kulture i pismenosti, akademik Josip Bratulić, jedan od velikana hrvatske kulture i pismenosti. Vaše knjige, vaša bibliografija ne bi stala u jednu veliku hrvatsku knjižnicu, jednu veliku biblioteku, profesore, u zadnje vrijeme. To su knjige o jeziku, Biblija, glagoljica, čini mi se Aleja glagoljaštva, treće izdanje, književnost. Što je sve? Vi kažete da, profesore, u početku bijaše riječ, bez jezika i govora ne možemo. Kako to? Vrlo jednostavno, čovjek je jedino biće u prirodi koji se sporazumijeva jezikom. Jezikom se obraća sa svojim suradnicima, prijateljima, sa svima onima koji ga mogu razumjeti. A to znači da komunicira. Komunikacija je osnovna stvar. A kod nas, u hrvatskom, u starom hrvatskom, jezik je značio narod. A to je onaj temeljni identitet. Jezik je uvijek identitet, jer njime sebe otkrivamo govoreći, slušajući, pamteći i zapravo nastavljajući ono što je zapamćeno prenositi dalje. To je naš zadatak. Hvala vam lijepa. Naša sljedeća gošća je izvanredna profesorica, doktorica znanosti Viktorija Franić-Tomić, je kroatologinja, Fakultet hrvatskih studija. Knjiga koju ja ovdje imam, Tko je bio Marin Držić, Viktorija Franić-Tomić, to je doista vrijedno, čestitam, ali vi ste nam donijeli pokazati još neke vrijedne projekte koje radite na Fakultetu hrvatskih studija i uopće ovdje u hrvatskom sveučilišnom životu. Što je to sve, profesorice? Pa, naime, dobro večer. Dakle, donijela sam jednu ediciju koju su pokrenuli hrvatski studiji, a on pod nazivom Kanonski korpus, koja je zamišljena kao jedan veliki projekt u kojem će se izdati i ponovno valorizirati tekstovi kako stare hrvatske književnosti, tako i novije, ali isto tako i znanosti i filozofije i brojnih disciplina. Naime, ova edicija zapravo pokušava pokazati
na nov način kako se može pristupati baštini i kako ona može biti pristupačna ne samo filolozima i stručnjacima, nego i drugim čitateljima, što ste i pokazalo je li, u praksi da su čitali ove knjige kao da su suvremene. I to je ono što mi želimo. I još rečenicu dvije, profesorice, što je u meritumu vašeg promišljanja identiteta? Reče profesor Bratulić, bez riječi, bez jezika, ne bismo bili to što jesmo. Pa naravno da ne bismo bili to što jesmo. U mom meritumu su svi oni hrvatski velikani od srednjega vijeka pa na ovamu, koji su ostavili doista vrijednu tekstualnu baštinu koja se danas može čitati kao da je jučer napisana, ukoliko joj se pristupi na pravi način. Jer danas na mnogim našim fakultetima se staroj književnosti, starim tekstovima pristupa filološki i to je u redu. Ali to je prvi korak prema približavanju tih tekstova mladim ljudima, da oni vide da zapravo su ti tekstovi i danas aktualni, jer jedan Marko Marulić nije bio sasvim slučajno svjetski klasik za vrijeme svojega života. Znači, vašim studentima, to ćemo i studenticama čuti poslije, Držić, Marulić, Zoranić i neki drugi, nisu nepoznanica. Oni bi radije čitali njih nego stali u redove za različite šouje, 5 minuta slave, estradizaciju, banalizaciju. Sasvim sigurno. Vi podupirete takve vaše studente? Naravno. Hvala lijepa. Sljedeći naš gost je profesor dr. Matko Marušić, vrsni znanstvenik, rekao bih fiziolog, točnije još preciznije imunolog, pisac, pripovjedač iz Splita. Dopustite, profesore, da započnem samo sa nekoliko rečenica. Još je tu, na tvrdoj siki, još te leži nasukana, 800. minu ljeto, što je mlate sa svih strana, što je lome i drmaju, burni val i oluje, slomila se, prignula se, na pjesku je, ali još tu je. Kako su na vaš identitet utjecali i na hrvatski identitet Nazorova, Zvonimirova, Lađa i vaš obiteljski odgoj, majčinski i očev? Hvala vam lijepa. Napravili ste mi veliki kompliment da ste to pročitali iz moje knjige. To je knjiga Mi Hrvati, već 2 izdanja, fantastična knjiga. Trebao bi je svaki čovjek u Hrvatskoj imati i obitelj, pročitati tako pripovjedanje ako... Ja smijem kao laik reći, to je nešto izvrsno. Hvala vam lijepa. Dakle, pitali ste me za te stihove i onda ću ja to kratko reći, možemo poslije to širiti. Ja sam rođen 1946. i živio sam u komunizmu i nije mi bilo tako loše, ali smo imali taj strašan teret nacionalnoga. I onda sam se od rane mladosti, dakle u gimnaziji kad sam prvi put naišao na tu pjesmu, živio na toj pjesmi. Sve do 90. i nikad je neću zaboraviti zato što ona govori o Hrvatskoj. Zvonimira Lađa, tu je Hrvatska, koju biju vali oluje, koja je nasukana, ali koja tu je. I nikad je nismo dali. I dogodilo se da u mojoj generaciji, o čemu se moglo samo sanjati, moglo se sanjati da se umre, da se pogine, što je isto bilo jako časno i jako privlačno, dogodilo se da smo je odsukali, da smo razapeli jedra i da, kao što ja tu kažem u predgovoru, plovimo po debelom moru s kojega nas niko neće skinuti. Ono je u središtu i vašeg i hrvatskog identiteta, a što je s ovim drugim dijelom pitanja, obiteljski odgoj, majčinski i očev? Dobro, to je jedna velika knjiga koja ima 115 priča, prividno o banalnim stvarima u životu, ali su one sve na neki način, koliko sam ja to mogao napraviti, poučne. I onda imate tu likove koje ja sad ne znam, treba li ih ovdje pričati. S jedne strane je majka, ja to volim, ali ako hoćete, ne bi ti ognjaviti. Moja mama je bila prava žena i moj tata bio pravi muškarac, to su ljudi sa sela, koje ja nisam dugo razumio. Ja volim pričati što se, kako što nisam razumio, neka tatine izjave imate tu. To je humoristična knjiga zapravo, jel? Sad kad ih nema, rekli ste da su oni bili u pravu. Sve su bili u pravu. Ja sam se pogospodio, to je izraz moga oca. Ja sam mislio, ako sam dobar đak u toj prekrasnoj komunističkoj školi za koju nisam znao što me ona uči, a kod kuće mi tata, koji nikad u životu nije stupio u školu, koji je bio zapravo jako, kako ću reći, jako neobrazovan, jako, jako primitivan i sa grubim jezikom, grubim izražavanjem. Ja sam mislio da je on, eto, žao mi je da mi je to tata takav, a on je mene, brani me, čuva me, bori se za mene, ali on stvarno ništa ne zna. I prošlo je mnogo godina, ovo govorim kao
sveučilišni profesor emeritus, imam razne titule i svašta sam u životu radio. Jedini je moj otac koji mi nikad nije lagao. I jedini je moj otac koji je sve bio u pravu. To je vrlo važno sada reći i pred ovim mladim ljudima. I da svi čuju, mogu ja biti u kraju krivu, ja mogu lagati. Ali ja sam to javno i glasno izgovorio. Samo mi otac nije lagao i samo je on sve bio u pravu. Bog me nije kaznio, Bog me je pomazio što sam ga prezirao u vrijeme puberteta, što sam se s njim prepirao. Doduše nije to bilo previše, on je bio jako pametan pa je pustio me u offside da ja ne mogu se sad direktno s njime sukobiti. I on je umro davno, on je umro 90. I ja imam 73 godine, imam sve, živim dobro. I jedino što mi u životu fali je moj otac. Kad se osjeća nesigurno, ja bih volio da je on negdje u blizini, pa makar bio star i nemoćan. Jako je to lijepi osjećaj. S druge strane, majka, lijepi, priča o majci je još ljepša. Imate zadnju priču koja se zove, to je tužna priča, vidjeti, a ne vidjeti. Moja mama koja je došla do Vaca sa sela, živjela je 60 godina u Splitu, bila je fantastična, ona je bila jako duhovita, jako pametna, vedra, vesela. I onda je pred smrt nam prigovarala da nikad nije bila na utakmicama Hajduka, ona je bila fanatični Hajdukovac, da nikad nismo odveli u kazalište, da zapravo ništa nije vidjela od naših života direktno, jer mi nismo dovoljno za nju marili. To je bila strašna istina. I tu je jedno pokajanje, da sad ne pričam priču. Da li vam je dala? Te predivne osobe koja mi je dala, ne samo život udahnula i što mi je dala svoje mlijeko, nego ona je uvijek, uvijek, dok nije umrla. Pazi, mi smo, tu ima jedna kao humoreska, da smo dva dana nakon što je umrla jeli njezin ručak, koji je na nas spremila ako umre. To je nešto genijalno. Sad smo razumjeli odmah na početku što je u središtu vašeg identiteta i što je u središtu hrvatskog identiteta, kako vi vidite. Temu će večeras komentirati i Dajana Taradi, magistra kroatologije i bibliotekarstva. Dajana, vidim da imate i vi zanimljive knjige u rukama. Radite na ovom projektu zajednički sa profesoricom? Dobro večer. Da, ja radim sa profesoricom i profesorom na projektu. Na prvim sam knjigama radila kao istraživač, a sad priređujem dvije knjige o hrvatskim epovima. I ako govorimo o nacionalnom identitetu, onda znamo da ćemo u epove prve se zagledati kao književnu vrstu, jer tu imamo Marulića i Juditu, imamo Gundulića i Osmana. I imamo Pavla Ritera Vitezovića i Dva stoljeća oplakane Hrvatske, znači oni su u svojim epovima, Marulić je živio kad su Turci tek dolazili i on znači se brine za svoj ugrožen identitet. Judita je trebala predstavljati ep koji je trebao pružiti i dati nadu njegovim sunarodnjacima da će doći spas od toga i da će se jednog dana i oni osloboditi neprijatelja. Izgleda da je 2020. Ponovo Marulić aktualan. Da. S obzirom na suvremenost. Naravno. I na ovu priču koju ste ispričali o Maruliću i Juditi. Naravno. Sljedeće godine će biti i obljetnica tiska Judite. Tako da on je otac hrvatske književnosti, ostavio je puno djela iza sebe i naravno da ćemo mu se vraćati jer je iskazao, u svojem vremenu se iskazao, znači on je prepoznao i nacionalne probleme, a bio je poznat i u svijetu po svojim religijskim tekstovima, gdje je također prepoznat, znači do Kine su došla njegova djela i bio je jedan od prvih naših pisaca književnika koji su cijenili i vani. A naravno, budući da se on afirmirao kao latinski pisac vani, ljudi su mogli ozbiljnije shvatiti njegovo hrvatsko djelo Juditu, koji je on isto doveo do vrhunca estetskih, budući da je to visoko hijerarhizirani žanr tadašnjeg vremena. Hvala vam lijepa, Dajana. Ivan Radišić je student psihologije Fakulteta hrvatskih studija. Ivane, što vi možete reći sa profesoricom i s vašim kolegicama i kolegama s kroatologije i psihologije? Posebno ste radili predstavu Držićevu Novela od Stanca, čini mi se. Možemo li čuti nešto iz toga ili jeste li imali nekakvu dobru ulogu? Pa bila je, može se reći, da. Glavna uloga, ako mogu tako reći. Poanta cijele te priče je da se pokaže kako bilo ko, znači na hrvatskim studijima, bilo na kroatologije, sa psihologije, se može uključiti u takvu nekakvu predstavu i općenito da se potiče mlade i studente i općenito bilo koga zanima, da mogu biti dio te neke, ajmo reći, svečanosti, općenito dio takve neke priče koje možemo pokazati da se ta djela zapravo
mogu iščitati i problematizirati u današnje doba, kako bi mogli zapravo potaknuti mlade da se više uključuju u takve projekte, zato što i oni sami mogu dobiti nekako vrijedno iskustvo, tako što iščitavaju te tekstove i vide kako je zapravo problematika slična iz tadašnjeg doba i iz današnjeg doba. I na koncu da pridobiju to neko kao je po meni bitno iskustvo u smislu te neke samoaktualizacije prema ostvarivanju nekih vlastitih želja, motiva i ciljeva koje se mogu ostvariti u nekakvim najljepšim godinama, to je taj studentski život. Svaka čast, Ivane, bravo, čestitke. Vaš kolega Mario Guberina je student kroatologije, fakulteta također Hrvatskih studija. Mario, je li vaš naraštaj s vašeg fakulteta ili sa svog učilišta doista toliko se ozbiljno bave i književnošću i hrvatskim identitetom i što danas vi možete reći osobno, a što za svoje kolegice i kolege, što oni vide kao bit suvremenog hrvatskog identiteta? Suvremeni hrvatski identitet ne temelji se na nečemu novome. Hrvatski identitet suvremeni i njegove korijene treba tražiti mnogo, mnogo stoljeća unazad, a ono što nam najviše može otkriti i pokazati što je u biti taj identitet je što su profesori i profesorica istaknuli, to je riječ, pisana riječ s kojom se mi najviše susrećemo na hrvatskim studijima, odnosno na studiju kroatologije. Konkretno profesorica Viktorija Franić na taj način artikulira onu srednjovjekovnu i kasnije renesansnu baroknu misao u sadašnji trenutak i čini je živom. Jer vi kada čitate jednog Marina Držića ili kada pokušavate dati nekome da čita jedno takvo djelo, rečemo Marina Držića, Hektorovića, Marulića, najzad je to teško čitljivo, međutim poruke koje su onda odašiljane, ta stvarnost koja se projicirala i kasnije ostvarila u tim riječima nije mnogo drukčija nego danas, jer radi se o istome duhu, radi se o toj povijesti iz koje mi potičemo, pa rećemo konkretno u noveli Ostanca, Marin Držić na jedan hermetični, kriptičan način otkriva suvremenost tadašnjih problema, rečemo sifilis koji je bio prisutan, koji je uvijen u likove prostitutki, isto kao i borba protiv vlasti, što je sve danas aktualno. Evo, mogu samo još naglasiti da ove godine na kolegiju Hrvatska književnost baroka i prosvjetiteljstva radimo tri predstave koje su povezane, da mogu tako reći, transstoljetno od srednjovjekovne muke Svete Margarite pa do kralja Gordogana Radovana Ivšića, gdje u biti ne postoji velika razlika, misao ista je, poante ista, i to je nešto na čemu mi počivamo, na čemu današnji hrvatski duh se temelji, i to je nešto hvale vrijedno i to studenti pozdravljaju ne samo sa mog odsjeka, već i sa drugih odsjeka, jer je to jedan rijedak kamen, mogu se usuditi reći, u Hrvatskoj da postoji mjesto gdje se itekako njeguje i pazi da se to ne izgubi, jer Italijani se neće tako lako i olako odreći jednoga Dantea, Petrarke, isto kao što se Englezi neće odreći Šekspira. Mislim da se i mi kao studenti prvi ne bismo smjeli odreći kanona hrvatske književnosti koji su istovremeno kanon hrvatskog identiteta, odnosno kulture. Svaka čast, Mario, izvrsno. Recite mi samo jednu rečenicu, nisam razumio ovo kad ste spomenuli kao teške bolesti, sifilis i vlast. Je li to namjerna uporaba ili usporedba? Siguran sam da je, međutim, trebalo je mnogo stoljeća proći da se otkrije ta... Koja je opasnija? Što je opasnije? Pa evo, ne bi se usudio reći, ali mislim da je vlast ponekad mnogo opasnija nego li... Hvala vam lijepa, ja sam dužan još poštovane gledateljice i gledatelji. Reći adrese emisije Facebook Hrvatska za pet i e-mail hrvatskazapet@hrt.hr. Možete komentirati, možete predlagati vrijedne goste iz Hrvatske i svijeta. Rado ćemo vas poslušati i ugostiti etične i čestite ljude. U Hrvatskoj za pet, akademiče Bratuliću, zašto je pisana kultura najveće dobro čovječanstva? To često ističete studentima, a i na javnim predavanjima. Kad ne bi bilo pisane riječi, kad se ne bi predavalo drugima, mi bismo zapravo bili na samim počecima. Još možda ne bismo ni sa drveća stigli dolje. Ali svako iskustvo, svako ljudsko iskustvo koje se predaje usmeno, a zatim i pismeno, ima trajni trag. Ono zapravo
postavlja temelje svemu onome što se zove kultura, civilizacija, a naravno i identitet. Kad god govorimo o identitetu, uvijek razmišljamo prvenstveno o jeziku, ali isto tako i o prostoru na kojem ljudi s tim jezikom žive, s kim se druže. Uvijek kad kažemo identitet, pomišljamo i na druge, jer sebe prepoznajemo kad vidimo druge sa drugima zajedno, ne protiv njih, nego zajedno, i kad prepoznajemo da smo mi nešto drugačiji po jeziku, po svojoj povijesti, po onome što znamo, ali upravo u tom zajedništvu to prepoznajemo. Uostalom, Hrvatska zato ima velikog razloga. Tri su kraljevine, to rekli bismo povijesne pokrajine, Hrvatska, Slavonija i Dalmacija, zatim Istra, Dubrovnik. Tri su narječja, čakavski, kajkavski, štokavski. Odnosno, tri su govora, ikavski, ekavski, ijekavski. Dakle, mnogo toga je u našoj kulturi trojično. U ostalom, kad je sveti Konstantin Ćiril radio našu glagoljicu, rekao je ove prve riječi: ja koji znam slova, koji znam knjige, govorim da je lijepo živjeti na zemlji. To slovo B mislio je buk knjige. To je Bog. To su tri prsta kojima se križalo, s kojima zapravo započinje svaka molitva, jer je i presveto trojstvo zapravo jedna cjelina, ali u ostalom svaka je osoba pojedinačna, Otac, Sin i Duh Sveti, dakle njih spaja ljubav. To je ono što zapravo naša književnost u svojim tekstovima od Baštanske ploče dalje na neki način naglašava, a mi to moramo pročitati, otkriti i zapravo prihvatiti. Još, ja vas molim za naše gledatelje, nekoliko najvažnijih stvari koje ste u posljednje vrijeme tiskali, napisali ili u suradnji s drugim vašim kolegama, možete li točno nabrojiti, od jezika sa akademikom Damjanovićem do sad pripreme o Bibliji, o glagoljici. I o glagoljici. Dakle, puno je tih knjiga izašlo, one su uvijek priručne, to jest mogu se čitati, mogu ih čitati oni koji su veoma obrazovani, a i oni drugi. I danas sve knjige su ilustrirane, imaju slike, tako da zapravo čitamo i sliku i tekst. Knjiga o glagoljici bit će predana Matici Hrvatskoj. Ona zapravo ide u same temelje naše povijesti. To je treće izdanje, akademiče? Ne, to je Aleja Glagoljaša. Ova o glagoljici, to je nova knjiga od samih početaka, kad sam još kao student počeo ulaziti u taj problem, od samoga jezika, od samoga pisma, oble glagoljice, do naše glagoljice, do tiskanih knjiga, do prve tiskane knjige koja je jedna od najljepših knjiga uopće tada nakon Gutenbergove Biblije tiskana. Dakle, koja je to bila količina volje, znanja da se cijeli jedan misal na glagoljici tiska. A zatim slijede i drugi tekstovi, a posebice Biblija, jer Biblijom započinje gotovo cjelokupna svjetska kultura. Ona je u temeljima evropske civilizacije, ali i drugih civilizacija, pa čak i Kurana i slično, jer iz nje prepoznajemo zapravo početak, trajanje, a zapravo u okviru toga i naš život koji se slaže u tom procesu. Hvala vam lijepa. Zašto ste vi, profesorice Franiš Tomić, odlučili Držića, Marulića i neke druge vrijedne hrvatske velikane, pisce, književnike zapravo postaviti pred misli, veliki rad i znatiželju vaših studenata? To izgleda preozbiljno, preteško. Vi se ne date?
Pa zato što sam htjela dokazati da upravo ono što slušamo već dulje vrijeme u medijima, da su naši stari baštinski hrvatski tekstovi mrtvi i da đaci ne bi trebali čitati Marulićeve tekstove u školama, jer da je to njima... Sada da jednostavno izbacimo iz lektire. Da, arhaično i teško. Ja sam htjela dokazati da nije. Pa ako možete prevesti Šekspira s engleskog na hrvatski jezik, pa valjda možete i protumačiti filološki stari hrvatski jezik ovom novome. I to kažem, to je prvi korak, a tek nakon filološkog pristupa onda morate približiti. Mi živimo u gradu Zagrebu gdje je osnovano Isusovačko sveučilište koje je u temelju Hrvatskog Zagrebačkog sveučilišta, gdje je bio običaj da se na kraju svake godine održi jedna predstava na latinskom jeziku. I to je bilo s jedne strane inicijacijski, a s druge sukus i rezime svega onoga što su studenti naučili. Kako su vaše kolegice i kolege i studenti sa drugih studija, odnosno drugih odsjeka, reagirali kad ste novelu Držićevu od Stanca doveli na fakultet? Pa to mi je, nismo je doveli, mi smo je proizveli na tom fakultetu i to je velika sreća što radim na fakultetu hrvatskih studija, jer moram reći da je to jedan interdisciplinarni fakultet i kad su nas napadali sa strane primjerice filozofskog fakulteta, oni da smo homologni, njima nije istina, jer se mi proučavamo hrvatsku kulturu u cijelosti, a naravno da je hrvatska kultura u dodirima s drugim kulturama, i da je to njezino najveće bogatstvo. I mi smo studiji analogni onim američkim studijima koji su 20. godina osnovani i koji su se onda proširili svijetom. I tu, na takvim studijima, studenti psihologije, studenti sociologije, studenti bilo kojeg drugog discipline, slušaju predmete iz hrvatske književnosti i da pače razumijevaju ih. Jeli dokazujemo da zapravo je to zanimljivo i zabavno i poučno ukoliko imate pravi pristup. Jeste ponosni na ovih troje vaši ili na sve druge studente? Namjerno ste izabrali najbolje, ili tako to? Jako sam ponosna na njih, a izabrala sam... Meni su svi, većina studenata najboljih. Dakle, ovo troje studenata su jako dobri. Ovi su briljantni, ja? Da, jako su dobri, ali moram reći da je na fakultetu ostalo jako puno studenata koji su također jako dobri. Molim drugi put kad budete dolazili ovdje, povedite i njih. Profesore Marušiću, zanima me koliko su katolička vjera koja vam je darovana i znanost kojom se cijeli život bavite u temelju hrvatskog identiteta i mentaliteta? Oni su jako u temelju hrvatskog identiteta i mentaliteta. To se, naravno, da sad ne ulazimo u politiku, nastoji bilo sakriti, bilo poniziti, bilo izbrisati. I često se i zaboravlja. I sada to bi trebalo veliko predavanje da objasnim. Međutim, i to je iz te knjige, ne mogu sad sve prepričavati. Prvo svega, bez vjere nema života, ali nema ni nacije. Hrvatsku naciju je održala vjera i vjeru u naciji je održalo hrvatski identitet. Nemojte mi samo reći da bez vjere nema ni znanosti. Tako je. Zato što, vrlo jednostavno ću to objasniti. Ljudi, recimo da nema Boga. Idemo odmah opočeti od toga da bude lakše i jasnije. Nema Boga. Šta to vi kažete? Od danas nema Boga. Ne, nego nikada nije ni bilo. I sada su ljudi došli sa stabla i živjeli su, radili, gledali i oni su vidjeli neke fenomene zemaljske. Jel? I pokušavali su ih objasniti i pokušavali su ih iskoristiti i zapisati. Jel tako? Što je profesor rekao. I to je bila njihova znanost. To nije bila njihova vjera, nego znanost. A onda su u objašnjavanju toga što vide pomislili da to stvara jedno božansko biće. I to je tako danas. Mi šta god više otkopavamo znanje, ovo zemaljsko, sve više se ukazuje Bog. Polazimo od toga da ga nema i da ne polazimo od vjere. Jer ta tajna, ta čudesna tajna koja nam se sve više otkriva, a nikad se neće cijelo otkriti, volio bi to polemizirati s nekim, jer ovako mi je pred lagano govoriti, ona je toliko jasni dokaz Boga u svakom dijeliću znanosti sekularne i bezbožne. Imate primjer, recimo, to je govorio kolega Puljak, da sad ne govorim protiv njega, da je toliko fizika njegova ta otišla naprijed,
da je svijet nastao ni iz čega i slučajno. Dobro, to je stvarno, moraš biti obraz da to kažeš. To stvarno si veći vjernik od najgorega, ovoga, najprimitivnijega vjernika bilo koje vrste. Toliko si iracionalan. Ali ajmo vidjeti što je on to rekao. Gdje su bili ti prirodni zakoni? Otkud odjednom i ni iz čega slučajno nastane svemir? A vamo imamo te puste zakone, Bolj Mariotov, ne znam koji, sve koje učimo. Ne govorimo uopće o moralu, tako će poslije doći moral. Govorimo o prirodi. Di je to moglo biti u tom ničemu? To je samo mogao biti Bog. Prema tome, da skratimo priču, kad dobro pogledaš, ali oni se boje dobro pogledati, jer onda bi morali donositi odgovornost koju im kaže Bog. Ali to su opet prirodni zakoni. A danas je došlo vrijeme da se kaže da ne postoji prirodni zakon, ali neću u to ići, jer mi je to mučno od toga. Dakle, oni ne samo da su obračunali ti bezbožci, ljevičari ili ko, sa Bogom, nego su obračunali i sa prirodnim zakonima, jer ne mogu priznati da žive protuprirodno, a ne mogu priznati da im Bog treba. I onda ti si čovjek koji teško živi i nisi potpun ako nemaš vjeru, barem u smislu da razumiješ prirodu. Ovo je dobra rečenica. Hvala vam lijepa. Ja predlažem i vama i svim drugim našim gostima ovdje u studiju, gledateljima HTV-a, da pogledamo sljedeću priču. Martina Klajić razgovarala je sa predstavnicom psihologije Fakulteta Hrvatskih studija Jelenom Maričić o psihološkim temeljima hrvatskog identiteta i mentaliteta. Režija, molim. Gospođo Maričić, kako hrvatski identitet i njegovi temelji utječu na samopoštovanje čovjeka i razvoj društva u cjelini? Pa identitet je vrlo bitan za naše samopoštovanje jer identitet čini neku našu jezgru. On je ono mjesto koje utječe na našu psihičku stabilnost, koje utječe na to koliko smo mi dobro ili loše sami sa sobom. I među ostalim čimbenicima koji utječu na naš identitet, utječe i okruženje u kojem živimo. Znači koje su vrijednosti tog okruženja, kako su one prenošene, kako su one prezentirane. Što se tiče hrvatskog identiteta, zaista u hrvatskom identitetu imamo puno toga vrijednoga. Imamo vrlo bogatu kulturu, vrlo bogatu povijest. Kad gledamo samo nedavniju povijest, u njoj imamo Domovinski rat, gdje je velik broj ljudi pokazao vrijednosti poput požrtvovnosti, predanosti višem cilju, hrabrosti. I smatram da su to one vrijednosti koje bismo mi trebali dalje prenositi našim mladima i na taj način bismo najbolje doprinijeli razvoju društva u nekom zdravijem smjeru. Kako mentalitetom i kulturom rada, znanja i etičnosti potisnuti sve prisutni klijentelizam i korupciju u društvu? Pa podanički mentalitet jest zaista veliki problem i on je nešto što proistječe jednim dijelom iz niskog samopoštovanja. I na samopoštovanju trebamo raditi i na individualnoj razini, ali i kroz adekvatno vrednovanje kolektivnih nekih postignuća. Međutim, ja ne bih naš mentalitet stavljala samo u tako neke negativne okvire. Naravno da korupcija i klijentelizam jesu veliki problemi u našem društvu i da ih treba sustavno suzbijati. Međutim, isto tako, kod nas postoji velik dio populacije koji ima visoku kulturu rada, koji se trudi stjecati nova znanja, koji živi u skladu s nekim moralnim vrijednostima. Međutim, to je nažalost često onaj dio populacije koji je tiši, koji se rjeđe javlja, koji je manje vidljiv. I mislim da je tu velika uloga medija, da je potrebno da se taj dio populacije što više prezentira. A svatko od nas ima zapravo odgovornost po kojim vrijednostima će živjeti. Znači, na koga će se ugledati, što će činiti i što će prenositi dalje. Hvala vam na razgovoru. Hvala vama. Za sve pitanje nakon ovoga priloga, profesor Bratoliću, krećemo od vas pa sve do naših studentica i studenata. Koliko i kako zapravo je važno promicati kulturu rada, učenja, obrazovanja, etičnosti i poštenja? Mislim da kad govorimo o hrvatskom identitetu i mentalitetu, to je neobično važno u našoj suvremenosti.
prirodno je da čovjek želi najprije upoznati sebe, svoju obitelj, svoj prostor gdje živi, a nakon toga svoju domovinu, ljude koji zajedno žive, koji su u nekom smislu povezani jezikom, povješću i svim onim što ljude čini nekom društvom. A nakon toga zapravo je doista dužnost svakog čovjeka koji razmišlja da ostavi trag kod drugih, onaj trag po kome će on biti prepoznatljiv kao individua, kao čovjek, po čemu će on biti zapravo u nekom smislu onaj o kome će se reći bio je dobar čovjek. Jer ako za nekoga kažete bio je dobar čovjek, to traje doista stalno i neprestano i ono se prenosi i na obitelj i na sve one koji su ga poznavali. Takvi ljudi su izgradili Hrvatsku. Takvi ljudi izgrađuju i danas Hrvatsku. Često puta nisu poznati, nisu ovo, ali svaki koji je jedan kamen ugradio u ovu veliku zgradu naše kulture, civilizacije i svojim radom, svojim zalaganjem, svojim pisanjem, svojim istraživanjem, doista je učinio ono što je uvijek potrebno. Afirmirao je sebe, ali afirmirao je i one s kojima živi. To je zadatak svakog čovjeka, jer na koncu živimo u društvu, komunitas. To je ono što nas čini drugačijima od svih prirodnih fenomena. Biljaka, životinja ili mrtvoga kamena. Mi smo drugačiji. Je li se sve to vidi, akademiče Bratoliću, kad prošetamo vašom i našom alejom glagoljaša, vašim istarskim i hrvatskim identitetom od Roča do Huma, kojim ste proveli na tisuće i tisuće studenata? To se uvijek vidi od onog prvog spomena. Slovo s slovo. Slovo, sloviti, govoriti, sporazumijevati se, a ono označava, već sam prije rekao, i drugu božansku osobu, Isusa Krista, koji je postao čovjekom, bio među nama, učinio je zapravo da mi budemo slični njemu i na takav način zapravo u nekom smislu je i nas Slavene, Slovjene posvetio, jer Ćiril i Metod kad su izmislili to slovo takvo kakvo jest, ono je slika božanstva u krugu i trojstva u tom trokutu, to je slovo. Slovo. A da je to tako, imamo, kad ga okrenemo, imamo gore trokut, dolje krug. To znači da je zapravo slovo Isus Krist. A mi koji govorimo i sporazumijevamo se, zapravo konstantno dajemo najbolji dio sebe. Jer ne psujemo, nego iskazujemo osjećaje, iskazujemo znanje, iskazujemo ono što zapravo sve ljude s kojima se susrećemo, čine pametnima, boljima, a to je zapravo dužnost svakoga od nas. Hvala vam lijepa. Zašto, kad je riječ o vašoj temeljnoj struci, o hrvatskom jeziku, o književnosti, o hrvatskoj kulturi, držite da je u 21. stoljeću, dakle evo danas 2020. važno cijeloj hrvatskoj javnosti i međunarodnoj javnosti pokazati koji su to bitni književni, kulturni, umjetnički, duhovni temelji hrvatskog identiteta, profesorice Franić? Pa kad pitate o načinu rada, rad prije svega ovo da. Prvo vaše pitanje, rad individualni, ali nastaje u muci, u osami, u nekim svojim grčevima, dočim rad sa drugima se zapravo temelji na svemu suprotnom, jer znanje se temelji na intelektualnoj znatiželji. I ja vidim da je najbolji način da približite neku građu studentima ili mladim ljudima na način da ih uz što ih podučavate i zabavite. I da im pokažete da uopće povijest svijeta, evropska povijest ili hrvatska povijest nisu neke enciklopedije dosade i užasa, nego da su prepune zanimljivosti, da su prepune jako vrijednih, velikih znanja, velikih ljudi čije tekstove kad danas izgovaramo, oni su aktualni i danas žive među nama. I zbog toga mi je vrlo važno, pa to je isto da pitate Engleze zbog čega oni njeguju kanon sa
Šekspirom i je li Šekspir njima razumljiv. Pa nije, ali ga prilagode. Evo, reću jednu samo malu digresiju. Moje kćeri su kao najmanja djeca od par godina znale za Capuletija i Montekija, zato što je bio crtić sa dvije vidre gdje su oni vidjeli, je li, taj Šekspirovsku dramu. Poslije su, kad su otišle u gimnaziju, je čitale u jednom drugome ključu, ali je bitno da te sadržaje njima pokazujete i približavate. Evo, mi smo doživjeli čak Hrvatski studij, naš fakultet, vrijeđanja u nekim znanstvenim časopisima ili časopisima samo, pa je rečeno kao, pa oni podučavaju tamo o gastronomiji. Pa ta kolegica sa filozofskog fakulteta trebala bi znati da je gozba i kulinarstvo u srednjem vijeku bila teatralizacija života. Pa bi trebala znati da se u središtu povijesti francuske književnosti nalazi jedna autorica koja opisuje biografiju slavnoga kuhara Vatela iz 17. stoljeća, gdje je njegova gozba zapravo bila teatarski spektakl. Iz tog rakursa mi da podučavamo i gastronomiju. Dobro, valjda je ta kultura stola dio kulture i civilizacije. Da pače, posebno povijesti kazališta. No, hvala vam lijepa, profesore Marušiću. Koje je tu mjesto etičkih kriterija kada je u pitanju hrvatski identitet i mentalitet? Zašto je važno učiti, to i u svojoj knjizi stalno govorite, promicati znanje, obrazovanje, kulturu, duhovnost, vjeru. Zašto je to važno kad se i u globalnim, i u nacionalnim, i u lokalnim okvirima promiču i neki drugi, da kažem, sustavi, bilo koruptivni, bilo klijentelistički, bilo sustavi, ako hoćete, o jeziku, identitetu, kulturalne kolonizacije koji dolaze na različita područja, posebice malih država? Da. Kao što sam odgovorio na prethodno pitanje, dopustite mi da sada, ja inače to radim, odgovorim kao znanstvenik. Znanstvenik. Znači, ja ne pozivam na osjećaje i ne pozivam se na Boga, pozivam se na one prirodne zakone koje mi znamo. Znači, šta je život? I kako je dobar život? Jedan u škole, ima taj moja knjiga Snijeg u Splitu, a ovo je zapravo Snijeg u Splitu za odrasle, da sad ne gnjavim. I onda pričam djeci zašto je važno znanje. Jel? Imaš bolji život. Ljudi ne razumiju što je dobar život. Niko ih i ne uči. Sad je pitanje kako se treba učiti i tako dalje. Ali mi osnove znamo, tu su ti časni ljudi koji to znaju puno bolje od mene. Znači, kako mi želimo živjeti? Onda ja kažem, zamislite kako će želiti živjeti sa 20, sa 50 i sa 70. I vaš je zadatak da budete sretni u svim tih godinama. Ne možeš postati nesretan kad više ne možeš igrati nogomet. Recimo što je čemu sam ja bio vrlo blizu, jer sam volio nogomet. Znači, kako ti stvaraš svoj život? I ti ga ne možeš prema prirodnim zakonima stvoriti više nego što uložiš. Prirodni zakoni kažu da možeš dobiti manje nego što uložiš. I to se zove entropija, da sad ne gnjavim. Prema tome, ljudi koji misle prevariti Boga, moj tata je govorio, nije Bog mačak, ja sam se uvijek čudio što on to govori, ne možeš prevariti Boga. Tata je to zvao Bog, a ja to zovem, naravno, jako uvažavajući Boga, ali neću da se izložim ovima da mi napadaju moju crkvu ljubljenu. Nego hoću da im dan znanost. Nema prirodnog zakona koji kaže da ti možeš dobiti više nego što si uložio. E sad gledajmo što ćemo uložiti. Nema svak isto. Neko je jako pametan, neko je lijepo pjeva, neko visoko skače, neko je dosjetljiv, neko je ovakav. Svak ima vrlinu, tvrdim ja. I svi poslovi su časni. Ali ti si dužan u svojemu životu stvoriti sebi dobar život prema tvojim kriterijima na osnovi tvojih vrlina i tvojega rada. Drugo je prevara, ali ne da si ti sad nekoga prevara pa ćeš ići u pakal. Ali ne samo sebi, profesore, i drugima, i svoje obitelji. Naravna stvar, to se podrazumijeva. Dakle, ako ti nemaš obitelji, recimo sa 50 ili 60 godina, ti si za nešto, nek mi oproste svi koji to nemaju, ali ti si prikraćen. Nema ništa ljepše nego imati, ja volim kćer moju, imam krasne sinove, ali kćer mi je specijal. Onda sad imam unuku, unučicu, pa je prilipa, onda se ja rugam s mome sinu, nafrkali smo kad počne pubertet, ovo ono. Znači, te ljepote, taj divote života, zapravo, i onda neko može reći ja to neću, ja se potpuno slažem. Samo mi nemoj doći. Htio sam reći da u svakom vremenu i u svakoj situaciji ljudsko dostojanstvo je važno i svaki čovjek treba imati to ljudsko dostojanstvo. Samo mi, molim te, nemoj, ja to kažem onda grubo po Splitsku, jer mi idu na živce, ti licemjeri. Sa 50 godina mi nemoj doći i reći da si nesretan,
da ti je mala plaća, da ti djeca slabo uče. Ti si kriv. Dogode se nesreće svih vrsta. Život je jako težak. Ali ti formiraš svoj život. I sad se vraćamo na vaše pitanje. Kako ću ja imati dobar život? Jel imaš ove djecu koja, recimo, igraju nogomet? I sanjaju da budu Ronaldo. Mi molim vas sa znanstvene pozicije reći da su Hajduk i nogomet u Splitu proizvod znanosti. Hoćete, ali to bi trebalo cijeli novu emisiju. Pa, šalim se, naravno. Ja se ne šalim. Jer vidim svaka druga riječ je Hajduk i nogomet. Slušajte, znači, ti imaš dijete, neka me oprostite svi ti ljudi, ja ne želim pametovati, ali vi me pitate nešto na što ja moram odgovoriti pošteno. Imaš dijete i ti želiš da ono bude sretno u životu i onda mu kažeš igraj nogomet i bit ćeš kao Ronaldo. I onda on zapusti školu, svi oni zapuste školu. S druge strane, ja odmah skačem i kažem, nema dobroga života bez škole. O tome nema govora uopće. Ali nećemo sad ići u detalje. I onda ide život i onda možda on nešto i napravi. Negdje se proda za 1,5 milijuna eura, ovo ono. Ali je pitanje kako će ti biti sa 50 i za 60 i čime ćeš se baviti i tako dalje. Prema tome, ti možeš meni reći sretan sam, ja poštujem sve što si napravio. Ali nemoj mi reći nesretan sam i još mi je krivo društvo. I onda ovi šta ih huškaju, da sad možemo i o tome razgovarati. Kriva ti je Hrvatska, nije, brate. Hrvatska ti daje okvir za prekrasan život koji mi svi imamo i svi bi ga trebali imati, ali ti sam moraš stvoriti taj život. Pa nismo mi htjeli slobodu što smo mrzili Srbe. Mi Srbe volimo, o tome nema govora. Ali ja sam htio slobodu da mogu sebi stvoriti uvjete za svoj život. I onda tek, onda opet nije gotovo. Pa ne možeš ti dati plaću država. Neki to zamišljaju, to je stvarno žalosno. Pa onda se žali da je mala plaća, ne može. Ti moraš zaraditi plaću i moraš raditi više nego što ćeš dobiti, jer je to prirodni zakon. I onda napravi sebe sretnim i svoju obitelj i sve ono što je tebi važno. A to što je tebi važno, to je tva stvar. Ja uopće neću ulaziti u to. Hvala vam lijepa da čujemo i vas, kratko, Dajana, Ivana i Mario. Zašto je baš ovo čemu profesor Marušić i druge njegove kolegice i kolege govore, zašto je važno, važan mukotrpan rad, učenje, znanje, obrazovanje, i da bez toga kruha nema? U samom pitanju kojega ste postavili leži odgovor. Dakle, ne postoji rezultat bez rada, nego bez tog mukotrpnog rada koji je nužan za ikakav rezultat. Rezultat individualni i onaj koji će se kasnije reflektirati na društvo. Dakle, bez toga nema. I tu treba imati kriterije kako od mali nogu, ali evo samo ću se zadržati na toj sveučilišnoj razini, kriterije koji će biti postavljeni toliko da se treba uložiti mnogo vremena da bi se steklo znanje i šta ne treba gledati ka muku, ka teškoću, nego već nešto što će sa vremenom donijeti mnogo, mnogo rezultata koji se ne mogu vidjeti na prvu. I to se otvara u svakodnevnici, to se u svakom detalju i situaciji, ako se steče ta širina koja dolazi sa učenjem, pogotovo na ovim humanističkim područjima, da je sve, evo složit se sa profesorom, jednostavnije, ljepše i ono što je profesorica u prilogu rekla, taj osjećaj samopoštovanja. Samopoštovanje opet s druge strane proizlazi iz pripadnosti, a na nama je ovdje kao studentima da tu pripadnost da do nje držimo i da ju ne osramotimo. Apsolutno. Vaše kolegice i kolege, što o ovome, rečenicu dvije mogu reći? Ja s kolegom slažem u potpunosti. Moje nekako viđenje toga je da bi svako od nas, kao počeći od studenata do starijih kolega ovdje, trebali težiti tome da mi doprinosimo nekako društvu, a kako bi doprinijeli društvu, zapravo bi trebali ostvariti njega kroz težak rad i upornost, zato što bez te nekakve motivacije, kako možemo ostvariti samoga sebe i naše radove po koje želimo se iskazati, jer zapravo svakome zapravo u cilju da se iskaže neki svoj način, na neki način doprinosi samome društvu, da je bude i prihvaćena i do konačnici pokaže svoju vrijednost. Što je vaša poruka za kraj, Dajana? Pa, većina ljudi traži neko svoje ispunjenje u radu onoga što voli i što želi, i kad se s time bavi nije mu problem ni više napraviti, niti duže ostati budan. A kad se bavite nečim što vas ne zanima, sve je teže, naravno. Dobro, vama je lako, vidim da ste se uhvatili u koštac. Pri samom kraju emisije, molim vas, poštovana gospoda, samo jedna rečenica, što novog pripremate i kakvu poruku mlađim naraštajima u Hrvatskoj šaljete, profesore Marušiću?
opet kao znanstvenik i liječnik, reći ću da tamo u ekipi sa mojom gospođom suprugom, ona ima nekakve međunarodne projekte, projekte Hrvatske zaklade za znanost, u kojemu pokušavamo u ovom kontekstu u kojemu smo govorili, nisam sad došao govoriti medicini, ja govorim onome što ja znam, pokušavamo objasniti, raščistiti, prikazati i uvjeriti prvo liječnike, drugo studente medicine i treće pacijente. Što je dokaz i što je kvaliteta dokaza i kako se dokaz rabi za liječenje ljudi. To je jedna nova paradigma u medicini i jako mi se to sviđa raditi. Recimo, radimo na tome, kad ja tebi pričam, pacijentu moj, o novom lijeku koji tebi treba, razumiješ li ti mene dovoljno dobro, govorim li ja dovoljno jasno, da kažem istinu, a da me ti razumiješ. To je jako važno pitanje, recimo. Jel? Hvala vam lijepa što vi još pripremate i što kratko poručujete, profesorice. Što bih poručivala? Naime, ja želim da otkrivam ovim mladim ljudima one knjige koje vam promijene čitav svoj svijet. To je moja tendencija. A što se tiče znanstvenog rada, mnogo toga pripremam. Vidjet. Vi ste nam cijelu biblioteku, cijelu jednu baštinu ostavili i u jeziku i u kulturi i u umjetnosti. Što kažete za kraj, akademiče Bratuliću? Bez pohvale. Ovako, dvije knjige su sad u tisku. Jedna je o glagoljici kao, dakle, glagoljica, znak, pismo, identitet. Jer ona doista identificira Hrvatsku, hrvatsku kulturu, hrvatsku znanost, hrvatsku zapravo književnost od samoga početka. Ona je u temeljima. Sve je to pismo. Što bismo rekli, to je jedino pismo koje je jedan čovjek svetac napravio. Sva druga pisma su potičala od sirskoga, pa mi kad kažemo latinica, nismo svjesni da je to grčko pismo, da je ćirilica grčko pismo, a ovo je osobno pismo koja je teološka formula. To je od ta knjiga. A druga knjiga je također za mene važna jer je narasla na 600 kartica. To je Biblija, jer Biblija jest u našoj književnosti, temeljni kamen od nje smo započeli. Gotovo nema pisa koji se nije susreo sa Biblijom na bilo koji način, od samih početaka pa do dana današnjega. Hvala vam lijepa, čestitam na svemu što radite. Hvala vam lijepa što ste bili gosti Hrvatske za pet. Molim vas, poštovane dame i gospodo, pozdravite ove vrijedne ljude. Ja vam zahvaljujem na vašem radu, čestitam, bilo mi je zadovoljstvo što ste bili gosti Hrvatske za pet. Poštovane gledateljice i gledatelji, hvala na pozornosti i na gledanju Hrvatske za pet.